I pozdrav svima, danas ću vam pokazati kako da postavite video snimak na YouTube ili klip. Znači prijavite se na naš mail account i kliknite otpremi. Evo ga cijeli. I poslije idete ovdje na ovu strelicu. Nađite klip koji želite da otpremite, idete open. Ja trenutno nemam ni jedan. Ovo mi je prvi, tako da evo, idete open. I tako ovdje napišete ime klipa, ovdje opis, linkovi i ono. I to je bilo to od mene. Lajkujte video, šerujte i subscribeujte i vidimo se sljedećem. Pozdrav.